Pretplati se na Kitunc i neka beskrajna zabava započne! Crybabies, magic tears, prijateljstvo i čarobne avanture. Crybabies. Slo za duh, prvi dio. Imaš hrpu čudnih stvari. Gle ovo, knjiga Čarolija. Wow! Napravimo Čaroliju. Da, učinimo to. Učinite li to, pojavit će se duh. Duh? Ne slušajte ju. Čarolijama se ne prizivaju duhovi. Čarolija za zvanje duha. Ali što je to duh? To su bića koje žive u dvorcima, plaše ljude i idu... Dosadno je. Duhovi ne postoje. Idem plašiti uokolo. Ne brini, Lala. Znam izaći. Zečja noga, medvjeđi zub, izađi iz knjige. Šmrk je duh! Što? Ha? To je Koali. Došla nas i pokupiti. No, Čarolija ta nije uspjela. Duhovi postoje samo u filmovima. Duhovi, da baš. O ne, izašao sam. Bok, znate li gdje sam? Dobro, dobro, ne budi nestrpljiv. A? Samo malo. O, moraš mi pomoći. Eno ih, tu sam ih ostavila. Fuj, to je odvratno. Lala, moraš očistiti. Fuj. Hej, ne idite. Zar me ne čujete? Zar me ne vidite? Moram se vratiti. Ostanem li ovdje dulje od jednog dana, nestaću zauvijek. Fokus. To! Hej, morate mi pomoći. Doti, nećeš nas preplašiti. Pa, mene je zapravo malo preplašila. I bila je od naranđe i jagode. Hej, pomozite! Doti! Nema koristi, ne mogu me vidjeti. Trebam knjigu. To! Moje si. Što se događa? Ne znam. To! O, knjiga! Doti, dosta! Što? Što ne valja sa svjetlima? To nisi ti? Tek sam stigla. I nisi pomaknula grm? Ne. I nisi micala kolica? Ne. I ako to nije bila Doti, a nema nikoga? Ne sad, Lolo. To je onda sigurno bio suzaduh! O, Čarolija je uspjela! Moramo uhvatiti duha i vratiti ga u knjigu. Da! Ali to je stvarno duh? Ne želim imati posla s duhovima. A! Gdje je Lady? Imamo ju! Od hvatanja duhova ogladnim. Pustite me! Trenutak! Što je to? Ista ona sluz kao kod Laline kuće. Je li to sluzaduh? Toliko sluzi. Blje. I toliko prašine. Malo se plašim. Ova sluz je odvratna. Nemoj nas pojesti. Pojesti? Bljak. Ja samo želim natrag u knjigu. Unutra je ljepše. Što? Samo se želiš vratiti kući? Vi me čujete? Pa da, kad diram knjigu, možete me čuti. Morate mi pomoći. Imam samo jedan dan da se vratim u knjigu, inače ću nestati. Žao nam je, duše, nismo te htjeli uplašiti. Da, pomoći ćemo ti. Mediti! Gle, wow. To je moj svijet. Medvjeđa noga, zečji zub. Ne, obrnuto je. Gle, dakle.
dakle, tu je bila knjiga. Odnesimo ju bebama. Bok! Hej! Ovdje smo! Zašto nas ne vide? O ne! Mi smo duhovi! Nastavit će se! Tears, prijateljstvo i čarobne avanture. Cry babies. Knjiga Čarolija. Izađi iz knjige. Vani sam. Duh? Imam samo jedan dan da se vratim u knjigu. Zeći duh. Zašto nas ne vide? Mi smo duhovi. Sluza duh, drugi dio. Isprazni. Diši. Plet. Tamo su. I imaju knjigu. Hej, ovdje smo. Ne mogu nas ni vidjeti ni čuti. Imam ideju. Au! Što je to? Sve je nemirno. Idemo na mirno mjesto. Usredotočite se. Neće biti lako. Znam, za mnom. Eto, kao ono. Hvala ti puno. Jeste li vidjeli druge? Koni? Leu? Ne baš. Kad sam ih zadnji put vidjela, lovile su duha. Baš cool. Ali što ako im se nešto dogodilo? Nema ni njihovih ljubimaca. Duhovi ne postoje. Idemo ih pronaći. Knjiga je tamo. Hajde! Skoro. Tina, idemo negdje drugdje. Ovdje se ne mogu koncentrirati. Ne budite tužne. Razmislite, nitko nas ne može vidjeti, pa možemo raditi što god želimo. Hajde, fokusiraj se, Bruni. Što se događa? Letenje unatrag? Tvoje let je sve luđi. Lady, Lala, Koni. Prema mojim proračunima trebaju biti u blizini. Ovo je odvratno. Sluza duha, slijedimo ju. Znate, smiješno je samo ako znaju da smo to mi. O ne, ponestaje nam vremena i ne nađemo li knjigu, nestat ćemo. Želimo se vratiti kući. Znam, nacrtajmo veliku suzu od sluzi na podu. Sluz vodi prema Lalinoj kući. Idemo. Dišimo i ne prekidajmo. Što je to? Trenutak. Evo još sluzi. Netko treba pomoć. Zdravo, ima li neko kod kuće? Što radite ovdje? Bebe su mi htjele spasiti Čarolijom, pa su i one postale duhovi. I otišle su kroz portal po knjigu, no ne mogu se vratiti. Imamo manje od sata, a onda ćemo svi nestati. O ne! Moramo ih pronaći! Šta vidiš, Tina? Ček! Bebe su lovile duha, pa su nestale. Ponavljam, nestale su. To su bile one. Idemo. Gdje ste, ljudi? Dajte nam znak. Hajde, moraju nas vidjeti. Ovdje su. Gdje je sluz? Sigurno. Ali ne možemo ih vidjeti. Imam ideju. Što je? To je zviždog za uzbunu. Brzo, baci sjajilo preko kruga šmrkalja. Vrlo rado. Idemo. Morala si upotrijebiti sjajilo, Rosie. Ovdje ste. Kako ćemo im pomoći da podanu postanu bebe? O ne, vi ste stvarno duhovi. Brzo, nemamo puno vremena.
medveđi zub, kući se vrati sluzno duše. Hvala, bebe. Medveđi. Misteri u noći vještica. Spremno, sada bundeva. Ti pomoći. Na desno, ali samo u mrvicu. Koni, što ti je sada? Čudovište! Je li ovako dobro? Jesam li na mjestu? Gdje da udarim? Ne razumijem niti riječ. Zvučiš kao prehlađeni slon. Ne osjećam se dobro. U što se dogodilo? Čudovištu, može ti ju odgristi. Ne misliš li da ipak malo pretjeruješ? Komu idete? To nije čudovište. Pogledajte, čudovište plače. Od kada čudovišta plaču? Možda je istina da je to Bonnie. To i govorim cijelo vrijeme. Glava joj je zapela u bundevi. O, oprosti što sam te nazvala čudovištem. Ja ću ti pomoći, ne brini se. Ne tako. Ozlijedit ćeš je, blesavice. Znam, a što ako pojedemo bundevu? Sirovu bundevu? Ha? Jak, to je odvratno. Svi joj moramo pomoći skidati. Ja! Kada nabrojim do tri, jedan, dva, tri.